Ovo je streljačka ekipa Slavonsko-brodske HVIDRA-e. Upravo oni otvorili su danas održan turnir na kojem su se natjecali i članovi HVIDRA-e iz Nove Gradiške, Požege, Suhopolja i Vukovara. Zbog ovih epidemioloških mjera nismo se odlučili na otvoreni tip prijava, nego smo slali izravne pozivnice samo. Znači onim ekipama, onim prijateljima s kojima inače smo surađivali do sada, pa će, a jednako smo tako zbog tih istih mjera i napravili redoslijed gađanja, tako da opet svi ne dolaze u isto vrijeme, jer prostor nije konforan zbog zime, da je ljeto, bilo bi mogli biti vani i tako, ali je. Ovaj turnir organiziran je povodom obilježavanja 29. obljetnice osnutka HVIDRA-e Slavonski Brod, ali i kako bi novouređenu streljanu poručuju i službeno svečano otvorili. Ideja je realizirana zahvaljujući europskom projektu Mreža SB. Streljaši ima dosta zainteresiranih. Mi smo sad kroz ovaj dio koji smo radili kroz projekt, treninge i ostalo, otprilike 50 članova je za sada uključeno u taj dio, ali evo, kako smo već rekli, kad završi projekt, kad budemo osnovali klub, pokušat ćemo to proširiti nadalje u rad sa djecom, rad sa drugim zainteresiranim skupinama, pa ćemo vidjeti kolika će biti onda zainteresiranost. Ali evo, do sada smo zadovoljni. Od veljače ovaj će prostor biti otvoren za cjelokupnu javnost koja će se streljaštvom moći baviti učlanjivanjem u streljački klub. Međutim, sport je samo dio priče. Kroz različite projekte HVIDRA brine i o drugim stvarima koje su hrvatskim ratnim vojnim invalidima izuzetno bitne. Mreža SB je jako dobro prošla, jako je dobro prihvaćena. Znači, u toj mreži SB, kao i što znate, imali smo kombi koji je ispunio očekivanje i više nego što smo očekivali. I to nam je jedna nužda da imamo prijevoz, jel, naših branitelja. Jel, pazite, niko nema baš novca, a niti neke djece ili supruge da ih možeš odvesti na pregled u Zagreb ili u Toplice i tako dalje. Mislim, stvarno je dobro prošao. U njihovom radu podršku imaju i od grada Slavonskog Broda. Što više rade, manje sigurno imaju vremena za neke druge stvari koje nažalost viđamo kroz sve ovo vrijeme. Znači, aktivni su na više područja, tako da evo, i ovo je jedan od projekata gdje su se oni maksimalno uključili, gdje su polučili izuzetno dobar rezultat, a tako i u drugim poljima. Tako da evo, ja koristim priliku našim dečkima, članovima HVIDRA-e, čestitam 29 godina postojanja. Udruga je od osnutka, ističe predsjednik Pudić, prešla dalek put. 16.1.1993. godine smo osnovali udrugu HVIDRA. To je bila prva lokacija, je bila na Trgu Pobjede, druga lokacija je bila na mikrorajonu. Prvi predsjednik udruge HVIDRA je bio gospodin Rosandić. I evo, tokom ovih 29 godina, što se kaže, već smo odrasli ljudi, tako i ova udruga nije više ona udruga u začetku, nego jedna ozbiljna institucija. Ja? Sa članovima koji su bili prošle godine, godin za samo za našu udrugu HVIDRA Slavonski Brod, je bilo 346 članova. Nisu zaboravili niti one koji više nisu s njima, pa su se ovom prigodom poklonili svim poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima. Obilježavanje se nastavlja sutra svečanom tribinom u Brodskoj HVIDRA-i.